Mudre izreke, poglavlje 16. Čovjek se dobro spremi u srcu, a od Gospoda dolazi, što jezik izgovori. Neka se čovjeku učine čisti svi putovi njegovi, ipak je Gospod, koji ispituje duhove. Predaj Gospodu djela svoja, i osnove će tvoje uspjeti. Za svrhu svoju sve je Gospod stvorio, pa i bezbožnika za dan nesreće. Gospodu je mrzak svaki oholica, ruku na ovo. Bez kazne neće izaći. Vježbanjem u vjernoj ljubavi očišćava se krivnja zlodjela, strahom Gospodnjim izbjegne se zlu. Ako je čiji život mio Gospodu, onda on pomiri s njim i neprijatelje njegove. Bolje je malo s pravdom, nego velik dohodak s nepravdom. Srce čovječe uredi sebi put svoj, a Gospod upravlja korake njegove. Sad je Božji na usnama kraljevim, na sudu se ne smiju ogriješiti usta njegova. Mjerila i utezi pripadaju Gospodu, njegovo su djelo sva težina vreće. Bezbožno činiti neka je gadno kraljevima, jer samo po pravednosti ima prijestolje svoja opstanak. Istinite usne moraju se dopadati kralju, tko govori iskreno, toga on mora ljubiti. Gnjev je kraljev kao glasnik smrti, ali ga mudar čovjek ublaži. U prijaznom je pogledu kraljevu život, milost je njegova kao oblak kasnoga dažda. Mudrost steći daleko je bolje nego zlato, i razboritost dobiti više je vrijedno nego srebro. Put je pravednih, kloniti se oda zla, tko pazi na put svoj, čuva život svoj. Oholost dolazi pred pad, i oholi duh pred propast. Bolje je biti ponizan s malenima, nego dijeliti plijen s oholima. Tko pazi na opomenu, taj dolazi do sreće, blagoslovljen je onaj, koji se uzda u Gospoda. Tko je mudra srca, slavi se kao razuman, i prijazna riječ promiče pouku. Izvor je životu mudrost za van, koji je posjeduju, a karanje luđaka ludost je. Razum mudroga učini razboritim usta njegova i umnožava pouku na usnama njegovim. Prijazne su riječi med samotok, slatke duši, zdrave tijelu. Gdje koji se put učini čovjeku ravan, a ipak su to napokon putovi k smrti. Glad radnika radi za njega, jer ga nagone usta njegova. Čovjek nevaljao iskopava samo nesreću, na usnama njegovim gori kao oganj, što pali. Čovjek himben podiže nemir, klevetnika razdvaja pouzdane prijatelje. Silovit čovjek traži da zaludi prijatelja svojega i da ga zavede na zao put. Tko namiguje očima, taj hoće da izmisli spletke, tko stiskuje usne, počinio je zlobu. Sjeda je kosa časna kruna, postigne se pravednim životom. Bolji je strpljiv čovjek nego ratni junak, tko svlada samoga sebe, veći je nego osvojitelj gradova. Ždrijeb se baca u krilo haljine, ali od Gospoda dolazi sav odgovor njegov.